Tada bi bile pomalo dosadne, ali i košarkaši imaju pravo na kraju kalendarske godine na svoju košarkašku feštu. Posljednja ona šarena lopta sa 3 mjesta, kao što vidite, se gađa. Ona posljednja šarena lopta vrijedi dvostruko. Marcus Norris nije baš počeo idealno. Atkins uspio je i još jedan uspjet 3 put. Ne, nije 2 puta. I posljednja lopta, to je dvostruko. Čak i Atkins uvijek nasmijan, on takve priredbe naravno shvaća. Scott Stewart će sada gađati trice. A na drugoj strani Gordan Giriček. Promijenili su ono što je najavljeno. Trebao je Gordan Giriček nastupiti u zakucavanju, ali ipak odustao i krenuo na trice i čini mi se da je dobro napravio. Bravo, Giriček. Ona posljednja nije bila tako uspješna, ali pogodio je 4 trice. Bravo, Giriček. Sredina mu nije tako uspješna, možda će sa strane sada biti bolji kao što je bio u samom početku. Gordan Giriček, odličan igrač Cibone, jedan od najzaslužnijih, opet sa strane uspješan, što Cibona sada zaista igra dobro. I sada bi prešao u vodstvo, ali još uvijek je u vodstvu Gordan Giriček. Iz Splita dolazi Damir Tvrdić. Dobar u tricama i Damir Tvrdić. Za vrijeme utakmice jednom je gađao Damir Tvrdić i pogodio. Ne, 4 puta je gađao, 2 puta pogodio, ali sada je najvažnije za njega odličan izvođač trica, jedan od najboljih u našoj ligi. S druge strane Krstić pogodio onu najvažniju loptu koja se duplo računa. Krstić. Vladimir Krstić u vodstvu ima 14 bodova. Damir Tvrdić. I posljednja dva. Mark Miller iz Splita i onaj koji je danas pobjedio u kvalifikacijama 35. 14 bodova najviše za sada ima Krstić. Ali tko zna, može li napraviti Toni Jeričević iz Zadra, to je bio kadetski reprezentativac, kasnije ćemo njemu nešto reći. Nije u početku pogodio, 18 puta je gađao trice jutros u kvalifikacijama za one igrače koji ne nastupaju, koji nisu u sastavu, on je mlad. Ipak je to puno gledalište i normalno da kada je gađao sam nije imao takvu tremu. Čini se da će Krstić biti najuspješniji, iako s druge strane i Mark Miller dobro gađa. Nije sada uspio. Devet bodova za Mark Millera, Jeričević 5. Vladimir Krstić 14 poena.
Vladimir Krstić, mladi reprezentativac kojeg su igre u reprezentaciji jednostavno ponijele. Sada igra tako samopouzdano i u Ciboni. Vladimir Krstić koji je bio u Osijeku, koji je godinu dana proveo i u Njemačkoj. Vrlo dobar igrač u zadnje vreme, kao i Giriček. Možda i najzaslužniji što se preporodila Cibona. Vladimir Krstić, pobjednik natjecanja u tricama. Borisa Križan Dobu da zauzme mjesto u žiriju.